Evo, dobar dan svima, našim gledateljima, slušateljima. Nažalost, jučer smo dobili dojavu oko dvoje nestalih ribara. Znate i sami da je jučer bilo izuzetno loše vrijeme. Mi smo isplovili sa brodicom RH5U. Isto tako isplovilo je jedno policijsko plovilo, a kasnije još jedno policijsko plovilo. Međutim, u 8.30 se više nije moglo ići u daljnje traganje. Jutros rano angažirali smo obalnu stražu, isto naravno brodica kapetanije, brodice od policije i angažiran je i brod Lučke kapetanije Rijeka koji je isto dobio svoj zadatak u daljnjem pretraživanju. Za sada informacija nemamo. Moramo isto tako reći da je posredstvom MRCC-a Rijeka dojavu smo proslijedili i MRCC Roma, tako da smo se dobro, ali u svom dijelu nadležnosti. Isto tako, jutros oko 7.30 je poletio i Pilatus koji je pretražio cijelo područje što se tiče i zraka, međutim niti on za sada nije uočio ništa što se moglo smatra da je to neka brodica ili nešto slično. Moramo napomenuti da je brodica relativno mala, ona ima oko 7-7,5 metara i što je još za nas kad se traga bijele boje, tako da jučer stvarno ona nije bila, teško je bilo moguće nju i vidjeti.